Lijep pozdrav, dragi učenici. Na današnjem satu hrvatskog jezika govorit ćemo i dat ćemo uvod u vašu lektiru Fahrenheit 451 autora Raya Bradburyja. Prije nego što krenete na čitanje zadanih ulomaka, istražite na internetu tko je Ray Bradbury te odgovorite na postavljena pitanja. Kada je rođen i koje godine umire, iz koje je zemlje, te po čemu je najpoznatiji, a potom usporedite svoje odgovore s onima koje ćete vidjeti na slajdu. Ray Bradbury rođen je 1920. godine, a umire 2012. godine. Američki je pisac fantazijskoga, znanstveno-fantastičnoga i kriminalističkog žanra te horora. Najpoznatiji je po distopijskom romanu Fahrenheit 451 koji je izašao 1953. godine te zbirkama SF, odnosno znanstveno-fantastičnih priča. Smatra se jednim od najvećih američkih pisaca fantastike u 20. stoljeću, a mnoga od njegovih djela adaptirana su za film i televiziju. Inače, Fahrenheit, knjiga koja govori o cenzuri, bila je zapravo i sama cenzurirana. Potom istražite pojmove cenzure i antiutopije. Linkovi koje vidite na slajdu, linkovi su na Hrvatsku enciklopediju, pa samostalno zapišite ono što je osnovno vezano za oba pojma i također odgovorite na postavljena pitanja, dakle koji je pojam suprotan antiutopiji, te koji su još pored Raya Bradburyja pisci antiutopijskih romana. Potom usporedite svoje odgovore s onima koje ćete vidjeti na slajdu. Što se pojma cenzure tiče, on obuhvaća sustav administrativnih mjera koje poduzimaju državne, vjerske, stranačke i druge vlasti protiv objelodanjivanja, čitanja, širenja i posjedovanja, slušanja i gledanja nepoćudnih i za društvo opasnih tiskanih i rukopisnih knjiga, filmova i slične građe, radijskih i televizijskih emisija, kazališnih predstava itd. Inače, postupci koje poduzimaju vlasti protiv nepoćudnih knjiga i druge za društvo opasne građe razlikuju se od države do države i uvijek su odraz političkih ili vjerskih prilika u njima, a ovise o procjeni vladajućih krugova o tome u kojoj mjeri tiskana ili izgovorena riječ ugrožava interese države i društva. Što se pojma antiutopije, odnosno distopije tiče, razvijena je u 20. stoljeću zbog straha od radikalnih shvaćanja u društveni poredak i od kobnih učinaka rastućega znanstveno-tehnološkog ovladavanja prirodom. Prikaz je raznolikih zastrašujućih oblika dehumaniziranog društva budućnosti i suprotna je pojmu utopije. Jedan je od najpoznatijih suvremenih utopija roman Margaret Atwood Sluškinjina priča. Pisci antiutopijskih romana, pored Raya Bradburyja, su još i Aldous Leonard Huxley, poznat po svome antiutopijskom romanu Vrli novi svijet iz 1932. godine, te potom George Orwell, što je pseudonim pisca pod pravim imenom Eric Arthur Blair. On je poznat po svome antiutopijskom romanu 1984. Dok su Ray Bradbury i Aldous Huxley Amerikanci, Orwell je Englez. Na samome početku zamislite da vam je prijatelj dao papir na kojem piše. Ako ti daju papir s linijama, piši u drugom smjeru. Što vam je zapravo savjetovao? Zašto čovjek po vama uopće čita knjige? I je li danas čovjeku potrebna knjiga u bilo kojem obliku? Razmislite i zapišite odgovore u svoje bilježnice. Najprije ćete u svoju bilježnicu odgovoriti na pitanje što očekujete od romana koji započinje rečenicom koju vidite na slajdu. Dakle, užitak je bio spaljivati. Inače, u romanu je nekoliko ključnih tema povezanih s vizijom budućnosti, slobodom pojedinca te odnosom čovjeka i tehnologije. Mi ćemo uočiti kako autor pristupa tim temama, a prikazat ćemo također i događajnost u romanu. Karakterizirat ćemo glavni lik, vidjeti kako postupa u određenim situacijama i čime su motivirani njegovi postupci. A ono što je najvažnije, kada vi budete čitali svoju lektiru, usredotočit ćete se na sami završni dio romana i vidjet ćete kako se svijet uopće pobunio za, kako se određeni dio svijeta pobunio protiv svijeta u kojem živi. Dakle, kako se ti likovi koji se pojavljuju na kraju bune protiv onoga što im je nametnuto u njihovu svijetu.
Pokušajte predvidjeti kako će izgledati svijet za 5 stoljeća i k tome uključite u to svoje predviđanje i budućnost knjige. Dakle, uzmite si nekoliko minuta vremena i kratko odgovorite u svoje bilježnice. Najprije samo uvodno o sami roman. Dakle, radnja romana događa se u dalekoj budućnosti i zahvaljujući tehnologiji ljudi su na neki način prikopčani na ekrane i školjke koje ih uvjeravaju kako je sve zabavno i kako su oni sretni, a knjige su naime u tom svijetu zabranjene. Umjesto vatrogasnih domova koje mi poznajemo danas, sada su prisutni vatreni domovi, a umjesto vatrogasaca tu su spaljivači, ljudi čija je zadaća krenuti na svaku anonimnu dojavu i spaliti kuće u kojima se nalaze knjige. Dakle, uočavate, potpuno je drugačija funkcija u odnosu na vatrogasce koje vi poznajete. Nerijetko u tim kućama koje izgaraju umiru i njihovi vlasnici, odnosno ljudi koji se ne žele odreći knjiga. Dok se vraćao s posla, spaljivač Guy Montag susreo je mladu susjedu Clarice McClellan, 17-godišnju djevojku koja se nikako nije uklapala u moderni svijet. Počeli su razgovarati o Montagu i njegovu poslu, odnosno o tome kako se ljudi boje spaljivača. Dakle, nakon ovog uvodnog dijela u sami roman, sad ćete pročitati ulomak s poveznice te odgovoriti na postavljena pitanja. Poveznica je na Google sve i obrasce, pa vas molim da pozorno pročitate zadane ulomke i potom u bilježnice odgovorite na postavljena pitanja. Nakon što ste odgovorili na postavljena pitanja iz ulomaka, usporedite svoje odgovore s onima koje ćete sada vidjeti na slajdu i nadodajte ono što eventualno niste napisali. Dakle, ono što je važno kod obilježja romana Fahrenheit 451, dakle, to je prvenstveno antiutopija, odnosno prikazuje mogući budući svijet. Vatrogasci, kao što sam već na samome početku rekla, nemaju ulogu koju imaju danas. U romanu podmeću požare i spaljuju kuće u kojima se nalaze knjige. Zadatak je vatrogasaca uništiti najnezakonitije stvari, otisnute knjige, zajedno s kućama u kojima ih se skriva. U hipotetskoj budućnosti vlada televizija, a književnost je na rubu izumiranja. Također, vlasti koriste televizijske programe kako bi u potpunosti kontrolirale društvo i određivali što je ispravno, a što neprihvatljivo. Svi moraju koristiti isključivo televiziju kako bi se informirali, ali i kako bi živjeli lišeni međuljudskih odnosa. Ono što je također vrlo važno, to je ta proročanska vizija budućnosti koja nas možda očekuje. Predborijev se svijet budućnosti sastoji od golemih ekrana na kojima se neprekidno prikazuju interaktivne TV sapunice, ljudi se kreću potpuno nesvjesni okruženja, s mini slušalicama u ušima, a knjige su zabranjene i spaljuju se jer ljude navode na razmišljanje i čine ih nesretnima. Prisutna je također dehumanizacija, konzumerizam, cenzura i vlada, totalitarna vlada. Dakle, to je u romanu ono što se prikazuje, ali autor daje i svojevrsnu kritiku svega toga. Također, zanimljivo je da je autor napisao ovu knjigu čak za 9 dana. A sada nešto o likovima koji se javljaju ulomcima koje ste čitali. Što se tiče samoga glavnoga lika, Guya Montaga, on nikad ne preispituje svoj posao i svakodnevno ga obavlja. Također, nakon toga odlazi kući, svojem praznom životu i supruzi Mildred, koja dane provodi sa svojom televizijskom obitelji. Također, Guy Montag mijenja se kada... Tijekom čitanja cjelokupnog romana Fahrenheit 451, uočit ćete što se točno događa s Montagom nakon što je vidio ženu koja se zapalila s knjigama u vlastitoj kući. Pogledajmo sada i lik Clarice McClellan koja se javlja u ulomcima koje ste pročitali. Prije svega ona ne ide u školu jer se tamo ne uklapa i ona kaže: "Lijepo je biti u društvu ljudi, ali ne mislim da je društveno staviti gomilu ljudi i onda im ne dati da pričaju." Novi svijet televizije za nju je potpuno nedruštveni svijet. Pojedinac nema pravo na pitanja. Ona također nema prijatelja i pritom samostalno odgovorite je li ona zbog toga abnormalna. Dakle, razmislite i napišite i obrazložite također svoj odgovor. Također, djeca njezinih godina ubijaju jedni druge, a ona ih se boji.
Ova fotografija nalazi se iz filma iz 1966. godine, dakle pod istoimenim nazivom Fahrenheit 451, dakle to je filmska adaptacija Bradburyjeva romana. Ista se slika nalazi na prethodnim slajdovima, dakle slika Guya Montaga, također iz istoga filma. Clarissa McLellan kaže sljedeće: "Nije li ovo divno doba noći za šetnju? Volimo mirisati stvari, pogledati ih, te ponekad probdjeti čitavu noć šećući i promatrati kako izlazi sunce." Još malo o Clarissi. Dakle, ona voli promatrati ljude za koje kaže da ne razgovaraju ni o čemu, dakle svi govore jedno te isto. Mijenja Montaga, uvjerava ga da prije kuće nisu bile otporne na vatru, a da su vatrogasci imali drukčiju funkciju. Njezini majka, otac, ujak kao i ona, nositelji su prijašnjeg svijeta koji stoji nasuprot sadašnjici te svijeta masovnih medija. Kad budete čitali roman, uočite kakva je njezina sudbina. Također, tijekom čitanja romana, obratite pozornost na način razvijanja radnje. Koji se likovi mijenjaju, a koji ostaju isti? Uočite i zabilježite karakterizaciju drugih likova, dakle Mildred, kapetana Beattya, profesora Fabera i Grangera. I isto tako navedite koja bi bila poanta romana. Što se stvaralačke sinteze tiče, sada kada ste pogledali cjelokupnu video lekciju, kada ste odgovorili na pitanja iz ulomaka koje ste morali pročitati, sada napišite portret jednoga od likova. Dakle, izaberite hoće li to biti Clarissa McLellan ili Guy Montag, s time da ćete ih prikazati na temelju njihova govora, psihološkog stanja, pogleda na svijet, te odnosa s drugim likovima. Dakle, odaberite ili Clarissu ili Guya Montaga, te potom, držeći se ovih smjernica, napišite kratko njihov portret, s time da morate pripaziti na trodjelnu strukturu, dakle uvod, središnji dio i zaključak, a potom ćete napraviti samo procjenu na temelju portreta, dakle pratite smjernice koje vidite na slajdu i potom, dakle za svaku od njih stavite, zaokružite jedan od ovih sretnih, odnosno tužnih smajlića, ovisno o tome jeste li prikazali sve onako kako treba. Dakle, jeste li prikazali odabranog lika s obzirom na njegov govor, psihološko stanje, pogled na svijet, odnos sa drugim likovima, te jeste li pazili na trodjelnu strukturu. Ovo je bila uvodna lekcija u roman Fahrenheit 451. Nadam se da sam vam barem malo odgovorila na određena pitanja i nadam se da ćete uživati u cjelokupnoj knjizi, jer je jako dobra i jako poučna. Može se jako isto tako usporediti i sa našim svijetom u kojem živimo. Pozivam vas da se uključite na satu čim je više moguće kad budemo razgovarali o lektiri u cijelosti. Sada smo dotaknuli samo jedan njezin dio. I također želim vam da čitate knjige, da ne gubite volju za njima jer to je jako, jako važno. I želim vam svako dobro, ostajte mi dobro i čujemo se i vidimo u sljedećoj video lekciji.